Radi se o redovnoj promjeni izmjeni zimskih i ljetnih cijena sukladno odluci gradskog vijeća. Dakle, cijene rastu sa 10 kuna druga zona raste na 40 i sa 5 kuna treća zona raste na 10. Naravno, to nije briga za naše građane, obzirom da oni imaju mogućnost kupnje povlaštene karte i time parkiranje u obje zone. Prva poslovna zona raste sa 5 na 10 kuna, a što se tiče nulte zone, odnosno samog parkinga na Pilama, on također raste na 40 kuna. Osim jako dobrog mišljenja građana o novom parkingu Radeljeviću, imamo jedan manji problem, a to je nedostatak parking mjesta za invalide. Radi se o pogrešci izvođača i to ćemo riješiti kroz sljedeći tjedan. Po meni trebaju cijene u Dubrovniku biti skupe, jer puno turista koristi parking i na jako bezobrazan način ostavljaju aute po cijeli dan. Međutim, smatram da građani Dubrovnika moraju imati definitivno povlaštene cijene parkinga, jer za nas je to jednostavno previše. Je li onda ovaj potez one kartice za 60 kuna mjesečno po vama dobar? Odličan, to je vrhunski. Je li ovaj potez da je 60 kuna ova mjesečna karta dobar ili loš? Pa, mislim da je to okej. Okay. Cijena je ok, ali što se tiče daljnjih poskupljenja, to ne bi bilo u redu. Loše je tu. To je sramota. Zašto? Sramota je turističko mjesto, turističko sve, ali sramota je pogotovo za domaći. I nemaš ti, kad dođem ja nemam gdje parkirati. Bez razlike što bi platio, ali nemaš gdje parkirati.